Što vi kažete na naknade na koje zastupnici i dužnosnici imaju pravo? Vidjeli smo i najnoviji slučaj u SDP-u. Je li to moralno i treba li se nešto mijenjati? Pa to sam evo već i komentirala kad je bio slučaj Frka Petešić i naravno vrijedi isto. Po meni, oni saborski zastupnici koji žive izvan Zagreba i dolaze ovdje na 3-4 dana kad su saborske sjednice i tu trebaju neki stan, odnosno trebaju negdje spavati. Po meni bi oni trebali dobivati nekih 2-2,5 tisuće kuna za najam nekakvog vrlo malog stana, jer je evidentno dakle, da ne žive ovdje nego dolaze zbog posla, a ako hoće nešto veće, bolje i ljepše, nek si nadoplate imaju iz čega. Dakle, to je po meni bi bila nekakva normalna situacija. Oni koji, dakle, kojima su obitelji ostale živjeti u drugom gradu, dakle, zaista imaju neki odvojeni život, imaju nekakve dvostruke troškove, po meni treba im se nadoknaditi samo realno nastali troškovi. Dakle, ne možemo za sve paušale imati i neke pretpostavke, nego oni troškovi koji su realno nastali. Ako si morao ući autom, ok, imaš neki trošak puta, realni trošak puta ti se treba nadoknaditi. Znači, to ne mogu biti naknade koje služe nekome da bi dodatno zarađivao, nego samo pokriće realnih troškova nastali činjenicom da živite u dva grada. Kada se radi o situacijama premještaja, dakle, kada se zastupnik premjestio, onda se premjestio. I onda nema naknade niti za odvojen život, niti za stan, niti za ovo, niti za ono, jer je promijenio mjesto svog boravka i po meni bi nekako bilo u redu, dakle, da kao i svi drugi građani Republike Hrvatske, kad se negdje premjestiš, plaćaš si tamo stan. Svi to radimo. I tvoja obitelj, na primjer, roditelji su ostali negdje drugdje, kad ideš njima u posjet, vidiš njima u posjetu ko što ide bilo ko drugi, platiš si to, ne? Dakle, mislim da ne treba ići u krajnji populizam, da oni koji žive na dva mjesta da im ništa ne treba, da, ok, treba pomoći sa najmom, ali ne da državne stanove i ovo i ono, nego dati nekakvu cijenu najma stana od 30 kvadrata, jer ti više zapravo ne treba. A kažem, za oni koji su se preselili, oni žive u Zagrebu i doviđenju.